الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، uzvišeni stvoritelj spominje u svojoj časnoj knjizi primanje knjige na sudnjem danu, da će ljudi dobijati svoje knjige u desnu ili u lijevu ruku. Pa kaže svevišnji stvoritelj Azzawajalla: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَكُولُ هَا أُمُكْرَوُ كِتَابِيَ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَ. Kaže, a kome bude njegova knjiga data u njegovu desnu ruku? On će kazati, on će reći, evo vam, čitajte moju knjigu. Ja sam bio ubijeđen da ću svoj račun polagati. A kaže za drugu skupinu: wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laytaha kanat alqadiya. Kaže, a onaj kome bude knjiga data u njegovu lijevu ruku, on će kazati, kamo sreće da mi moja knjiga nikako nije data, jer kaže, on u Allaha velikog nije vjerovao. On u Allaha velikog, te barak je od teala, nije vjerovao. I kaže uzvišeni Allah azzawajalla u drugom ajetu, kaže: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Kaže, kome bude data knjiga u njegovu desnu ruku, kaže, on će polagati lahk, jednostavan račun. I svojima će se vratiti radostan. A kaže za drugu skupinu: وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. Kaže, a onaj kome bude data njegova knjiga iza njegovih leđa, kaže, on će propast prizivati i u ognju će gorjeti. U ajetima se dalje kaže, mislio je da se nikada neće vratiti. Nije on vjerovao u sudnji dan. Nije vjerovao u sudnji dan. Ovdje uzvišeni Allah spominje uzimanje knjige u desnu ruku. I to vrijedi samo za vjernike. I spominje uzimanje knjige u lijevu ruku. I spominje uzimanje knjige iza leđa. Uzimanje knjige u lijevu ruku vrijedi za nevjernike, za oni koji nisu vjerovali, koji nisu bili monoteisti. Oni će uzeti knjigu u lijevu ruku, ali će im ta ruka biti smotana iza njihovih leđa. Pa će primiti, znači, knjigu u lijevu ruku iza svojih leđa, a vjernici primaju u desnu ruku. Zašto iza leđa? Jer ovo je već naznaka, je li tako, kojoj skupini pripada. Hoće li uspjeti ili neće uspjeti? Onaj ko primi u desnu ruku, on će uspjeti. Taman da ušao jedno vrijeme i bio kažnjen u džehennemu, neće ostati vječno u džehennemu. Na kraju konačnica će biti u džennetu. Ali što se tiče druge skupine koji dobiju knjigu u lijevu ruku, da nas uzvišeni Allah zaštiti toga, i te skupine i takvog društva, oni ne mogu uspjeti. Oni će vječno boraviti u džehennemu. Pa će im ruka biti smotana iza leđa, pa će primiti knjigu. Kažu neki mufesiri da neće im opće meleci prilaziti sprijeda, jer bi to bila počast njima, nego iza leđa. A neki kažu, kako su to je, kažu, to je, bivaju kažnjeni na isti način kako su se ponijeli na dunjaluku. Kako su oni Allahovu knjigu zapostavili iza svojih leđa i nisu u nju vjerovali i nisu se nje predržavali, tako će njihova knjiga u kojima je, znači u kojim je, u te knjige u kojima su zapisana njihova djela, dobit će je, znači, u svoju lijevu ruku. To je, znači, što se tiče muslimana i nemuslimana, muslimana i nevjernika. Muslimani dobivaju knjige sa svojim djelima, znači u desnu ruku, a nevjernici dobivaju u lijevu ruku. Imamo jednu ovdje treću skupinu koja je u vezi s kojom se razilaze islamski učenjaci. A to su monoteisti koji su bili veliki griješnici. Da li će oni dobiti, znači muslimani, ali bili veliki griješnici? Da li će oni dobiti knjigu u desnu ruku ili u lijevu ruku? Postoji razilaženje među učenjacima. Ispravnije je mišljenje da će oni dobiti knjigu u desnu ruku.
jer će oni su ti koji će uspjeti na sudnjem danu. Taman da im ne bude oprošteno i da uđu u vatru jedno vrijeme, oni će završiti u džennetu na kraju. Pa će dobiti knjigu, znači u svoju desnu ruku, kao što će dobiti i vjernici, znači koji nisu griješili, koji će ovaj jednostavno račun položiti ili će ući u džennet bez polaganja ili računa. Pa vjernik, znači čovjek musliman koji je veliki griješnik, a umre bez teobe. Govorimo znači o monoteisti koji je preselio bez teobe, nije se pokajao. Ako se pokaje, naravno, to pokajanje briše sve što je bilo prije toga. A ako umre, znači, s tim grijesima, bez teobe, on na sudnjem danu, znači, ima status osobe koju uzvišeni Allah može oprostiti, a može i kazniti. I ispravno je da će takva osoba dobiti knjigu u, kao što bili, znači, mini koji su bili, znači, ovaj, čvrsti u svojoj vjeri, koji nisu griješili, ispravno je da će, znači, dobiti knjigu u desnu ruku. Mi se nalazimo u zadnjim danima mjeseca Ramazana, kada je velika prilika da čovjek uradi dobro djelo. U ovim noćima može lahko biti i Lejletul Kadr, konkretno 29. noći, jer je 27. noć već prošla, i čovjeku je prilika da uradi što više dobrih djela, jer o njegovim dobrim djelima ovisi njegov, znači, status na ahiretu i mjesto koje će imati. Molim stvoritelja tebarak ta'ala da nas upute na nešto najispravnije, da nam olakša da ispostimo mjesec Ramazan do kraja, da primi naš post i da primi naša dobra djela. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.